Luka, tvoj komentar na večerašnju utakmicu. Jednostavno, mi smo dali sve što smo mogli, ekipa se bacila na glavu, mogu samo čestitati ekipi na tome. Teško bilo na kraju ovih 3-0, jednostavno smo u prvoj utakmici malo smo to prespavali, danas je naravno bilo teško, nešto se pitalo i njih. I ništa, čestitke Šerifu na ulazu u Ligu prvaka. Da, ostaje žal za tom prvom utakmicom, jer danas je Dinamo pokazao se stvarno kao kvalitetnija momčad, ali kao što si sam rekao, momčad je bila Šerifa u 30 metara, svih 11 igrača, zaista je bilo teško probiti taj blok. Je, bilo je teško probiti, jednostavno kad se igra za Ligu prvaka moraš biti koncentriran u obje utakmice, mi smo nažalost tu prvu utakmicu podbacili i to je to, jednostavno danas smo probali, ali evo, sreća nije bila na našoj strani, nije htjela ući ništa. No, treba gledati malo pozitivnu stranu, Dinamo je ponovno u Europskoj ligi i to ulazi kao nositelj u skupini, što je zapravo odličan rezultat za klub. Pa je, malo smo navikli navijače da se bude na vrhunskoj razini, da igramo najbolje natjecanje, da radimo velike rezultate, ali evo sad se moramo krenuti u Europskoj ligi i to je jedno veliko natjecanje i vjerojatno praviti što bolji rezultat tamo. Atmosfera danas na utakmici, navijači, koliko vam to znači? Apsolutno puno znači. Boys i Zapad, jednostavno cijelu utakmicu bodrili su nas i kad je bilo teško, izvlačili su iz nas onu zadnju snagu i hvala im što su došli ovako velikom broju. Luka, hvala i sretno dalje. Hvala vam. Dobro, tvoj komentar na današnju utakmicu. Teška utakmica, mislim da smo dali sve od sebe, naravno nije bilo lako igrati kad znaš da imaš zaostatak od 3-0. I jednostavno u takvim utakmicama s takvim rezultatom mora se poklopiti dosta stvari, ali eto, nama moraš odigrati perfektnu utakmicu, nama se nisu poklopile neke stvari, ali eto, mislim da se nikom ne može ništa reći, trudili smo se, dali smo sve od sebe i nažalost nije završilo onako kako smo to zamislili. Da, ostaje taj žal možda iz prve utakmice, jer danas je Dinamo pokazao kao kvalitetniji protivnik, ali naravno teško je probiti taj blok koji si samo rekao kad se 11 igrača brani u svojih 30 metara. No, nije ništa negativna atmosfera jer Dinamo je izborio Europsku ligu, nositelje u skupini, to daje zapravo dosta veliku pozitivu i očekivanje u Europi. Tako smo i prošle godine žalili što možda nismo ušli u Ligu prvaka, ali to ispala je možda najbolja moguća sezona u povijesti. I koliko god glupo zvučilo, ciljali smo za najveći mogući natjecanje kao što je Liga prvaka, ali mislim da niko ne može nam prigovoriti za ovo, ni mi sami sebima. Da, nakon 90. minute atmosfera na Maksimiru, pljesak sa punog stadiona, vaš komentar? Pa naravno, jako lijepo vidjeti navijača, atmosfera danas bila stvarno dobra, dugo nije bila ovoliko dobra atmosfera, jer lijepo od njih da su nas došli podržati, ali eto. Možemo i samo zahvaliti i obećati da ćemo i dalje ovako davati sve od sebe i nadati se najboljem.